Bog Rudovčani, vani kiša pada, trava raste, a mi se pripremamo za sljedeći tjedan za 17. košaricu. 17. košarica ide, još 8 komada, ja mislim, nas čeka, znači još je dug put do kraja sezone. Ajmo vidjeti šta nam nosi ovaj tjedan. Salate opet imamo, nakon ljetne stanke, jedna glavica u mini, dvije u maxi. Patliđana još ima jako puno u stvari na grunteku i u plodu i u cvatu, ali sad ćemo vidjeti šta će ova kiša napraviti. Ja sam optimističan. Počeli smo vaditi ciklu, vidjet ćete ovako, malo su manje, malo su veće. Stavit ćemo sad u dosta, bit će barem jedno, ja mislim 3-4 tjedna ćemo imati ciklu vaditi. Malo ćemo staviti više kila, mini kila i polu maxi da imamo za kuhat se, kiselit, šta god. Sljedeći tjedan mlada blitva kreće, pa to nas čeka i tome se veselimo. Rajčice još uvijek ima, iako već smo pri kraju u svakom slučaju, to ćemo vidjeti za sljedeću dostavu. Paprika je šareni miks, ove nekakve šarene. Mrkva i luk klasika. I kupusa, ako su veće glavice, onda ćete dobiti jednu, ako su ovako manje, dobit ćete dvije, a još nam je ostalo nešto i šiljasto kupusa, pa pazite da vas ne upikne u oko kad preuzimate košaricu. Moj šalabahter se ugasio, a sad ćemo ga opet upaliti. I Hokkaido će nas pratiti vjerojatno uz butternut, možda i do kraja sezone. I još ima nešto i tikvica. Evo, ja bih rekao treća u nizu ekstremno bogatih i šarenih košarica. Ovo ima boja više nego ono na nečemu gdje ima puno boja. U svakom slučaju želim vam dobar tek, uživajte i vidimo se sljedeći tjedan.